Izabrani predsjednik Republike Srpske Krajine Milan Martić održao je danas prvu konferenciju za novinare u Kninu, gdje je pored ostalog ponovio da će ostati uporan u nameri da ostvari 6 ključnih delova svog predizbornog programa, a to su pitanja odbrane, pravnog poretka, obnavljanja i unapređenja privrede, jačanja diplomatskih aktivnosti i ujedinjenja srpskih zemalja u jednu državu. Ostajem dalje običan čovjek sa novim teretom na vratu i sa željom da program koji sam zacrtao uspije, jer koliko uspije program, uspije i narod. Mislim da program može i mora uspjeti, jer nema niko pravo da se suprotstavlja onome što je interes i volja ovog naroda. A evo kako je predsjednik Republike Srpske Krajine prokomentarisao početak uspostavljanja odnosa između Beograda i Zagreba, odnosno kako vidi granice svoje države u svetlu ženevskih pregovora. Najprije taj sporazum u Ženevi tumači ga kako ko hoće. Međutim, on ništa bitno ne mijenja